Jutros u Zagrebu ujutro u 7 sati, 4 stupnja Celzijuseva, a u Glini 2 stupnja. I ja bih htio sada uistinu progovoriti, evo ovdje je kolega Davor iz vladajućih, Stier, i molim ga da prenese svojim kolegama bez zrnca populizma ili bilo čega drugoga, da prenesete zamolbu, vapaj za hrvatsku braniteljicu iz Gline, Jadranka se zove. Jučer mi je njezina prijateljica poslala video gdje je žena u izrazito teškoj životnoj situaciji na području Gline. To je ona hrvatska braniteljica koja je 3 godine bila u Domovinskom ratu, 3 godine, 3 godine, dragovoljac Domovinskog rata, kojoj su ukrali kućicu. Ja sam o tome javno govorio, odnosno kontejner za stambeno stanovanje, lokalni stožer, zvao sam ministra Medveda, odnosno sreo sam ga tu, bio je onaj film o braniteljima u HOS-u, pokazao sam mu, slikao sam gospođu, njezine mailove, vojnu knjižicu i Medved je uistinu, ministar je reagirao u jedan dan i drugi dan je žena dobila novu kućicu. Ja sam mu rekao, ministre, čestitam na tome i hvala vam, a s druge strane ono što ne valja, dakle sustav ne valja. Jer da nismo reagirali, da nismo stisnuli, ženi se ne bi pomoglo. Žena sada je na Banovini, točnije u Glini. Njezina susjeda je poslala video kontejnera koji je potpuno poplavljen. I ta hrvatska braniteljica nema gdje živjeti, ljudi moji. To je građanka Republike Hrvatske. To je žena koja je 3 godine bila u Domovinskom ratu. Ona nema gdje sušiti robu. Ona nema gdje kuhati, ona nema gdje spremati si hranu, objede. Pa kakva je to država? Kako se mi odnosimo prema tim ljudima, ljudi moji? Dakle, ja sam jutros izašao iz tog stančića tu gdje jesmo. Bilo je toplo. I ovdje vjerujem svi mi koji jesmo, bilo nam je toplo, imali smo što pojesti, imali smo popiti espresso ujutro. Dakle, ženi je poplavio kontejner, nema što jesti, nema gdje biti. Nego je kod prijateljice. Kakva je to država? Kakvu državu smo napravili? I ja vas molim, stvarno vas molim, ja vas neke koje osobno poznajem, ja ću vas vući za rukav, molit ću vas, daću vam adresu, ajmo pomoć. Mislim, pa to je suludo. Ako se tako odnosimo prema hrvatskim braniteljima, molit ću i vas iz oporbe isto tako, možete sa mnom ići. Ne moramo nigdje ni objavljivati ni fotografije, ni tekstove, ni ništa. Evo, u četvrtak ćemo ići Troskot, Grmoja i ja do žene. Da vidimo, ako ništa, skupljat ćemo pare, pa ćemo mi napraviti kuću. Ako ne ide drugačije, onda ćemo mi uzeti to na sebe. 3 godine žena ratovala za ovu državu, za slobodu. Da danas u kontejneru ne bi mogla biti jer je poplavljen i nema što jesti. A 5000 ljudi je i dan danas u kontejnerima. 2 godine nakon potresa. 2 godine nakon potresa, ljudi, 8586 zahtjeva je za nekonstrukcijsku obnovu, 9674 zahtjeva za obnovu na području Banovine. Službeni podaci kažu 5 kuća je obnovljeno. 5 kuća. 5 kuća je napravljeno. 5 kuća. 9674 zahtjeva za obnovu. 5 kuća. I onda hrvatski branitelj, dragovoljac Jadranka, 3 godine u ratu. Slikao sam njezinu vojnu knjižicu, ministru Medvedu sam tu po hodniku pokazivao. I žena živi u kontejneru koji je poplavljen. I kaže, nema šta jest. Kakva je to država? Šta smo napravili od ove Hrvatske? I onda kad smo mi tražili u klubu Mosta tih 1000 kuna po svakom čovjeku na Banovini mjesečno, ako je četveročlana obitelj, 4000 kuna, kao populisti. Pa ako je populizam simbol i znak da ćemo biti uz hrvatski narod i uz ljude do kraja, pa onda etiketirajte nas kako god hoćete. Kako god hoćete. Iz naroda smo došli, narodni smo zastupnici ovdje u hrvatskom parlamentu i uvijek ćemo biti za hrvatski narod.